srećom vaše ljeto uz Kinder Joy. Kinder Joy, idealna ljetna poslastica, ukusna i zabavna s kremom od lješnjaka i mlijeka, dvije vafel kuglice, te brojnim iznenađenjima. Wow, kako je dobar! A tu je i žličica! I fantastično iznenađenje! Kinder Joy ispunjava srećom i tvoje ljeto. Jeste li čuli? Najsvježija, najugutnija i najzdravija vijest u dječjem svijetu. Klapićev sok. Velika nagradna igra Pokémon. Ko je taj Pokémon? Ko je taj Pokémon? Velika nagradna igra Pokémon. Ko je taj Pokémon? Nazovi i osvoji Pokémon nagrade. Izvlačenje dobitnika u ponedjeljak u 20 sati. Djeco, pogledajte nagrađene radove i odaberite najbolje među njima. Nazovite 060-302-203 i birajte broj crteža koji vidite na ekranu. Možda ćete uz najbolje crteže i vi dobiti putovanje u Disneyland u Parizu, PlayStation 2 ili druge vrijedne nagrade. Opširnije informacije potražite na teletekstu Nove TV ili na www.novatv.hr. Djeco, pogledajte nagrađene radove i odaberite najbolje među njima. Nazovite 060-302-203 i birajte broj crteža koji vidite na ekranu. Možda ćete uz najbolje crteže i vi dobiti putovanje u Disneyland u Parizu, PlayStation 2 ili druge vrijedne nagrade. Opširnije informacije potražite na teletekstu Nove TV ili na www.novatv.hr. Dječji spektakl u Opatiji. Izbor najklinceze Hrvatske. Nedjelja, 7. srpnja u 11.30 sati, samo na Novoj TV. Nova vas vodi u kino A1 Galerija, revija premijernih hit filmova od 3. srpnja do 7. kolovoza po nevjerojatnoj cijeni ulaznice od samo 12 kuna.